ili da potrošim hiljadu energije i da jedemo uveče u nekom kafiću. To sam izabrao, ljudi. Upravo smo ušli u kafić, tako da sam utišina. Sada ću da dođem ovde, tu kredu će ovak, tu kredu da i to je to. Uzeli <laughs> smo sam... Halo, zvjerići, šta to radite? Aj. Pa gledamo Dex Roka, pusti nas. Dex Roka? Ali škola je danas, subota je. je Daj, Slavko, pusti dalje, šta si zaustavio? Pa zaustavila sam, Olga je došla, kaže da je škola. Možeš samo malo nas pusti, Olga, malim te, doći ćemo u školu. Ok, još pet minuta i onda u školi. Krešo, zašto ti ležiš tu? Pa tako bolje vidim Dex Roka, pusti me, tako mi je super poza. Sa što mi nije jasno da li smo u kući onog lika koji nas je sad napao? A, mi smo kod njega! Ništa mogu, ceo kuću, kuro u stolicu, I, Ne, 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 Danas ću morati ceo dan nalažem i možda mi poraste nos. Čekaj, ne su joj ali nešto se desilo. Ajmo, zvjerići, dosta ste gledali u školu. Danas imamo matematiku. Jes, matematika! Ajmo, ekipa! Ajmo, škola! A da, još malo, Olga, molim te. Ne, obećali smo nakon 5 minuta. Ajmo, ekipa. Ja bi još gledao dek roka. Dolazim. Jaj, matematika, ne de mi ni prirodaka, li matematika. Ajde, dobro, idem. Đuro? Đuro, jer ti opet spavaš. Đuro? O, evo i dolazim, dolazim u tu dosadnu školu. Dobro, zvjerići, jeste svi. Jeste, koliko Dobro, danas imamo matematiku. Da li imate svi bilježnice? Imate. Đuro, ti nemaš bilježnicu. Oh, go, stvarno, ali barem ne spavam. Imam ja jednu viška pa ću mu dati. Evo ti, Đuro. Oh, hvala ti, Luce. Baš su nam lijepe bilježnice na zvjeriće. Nema na čemu. Đuro, pa nije valjda da opet spavaš. Budi se, budi se dok kolika ne skuži. Pa dobro, ajde, izdržat ću malo matematike. U redu, zvjerići. Prvo ćemo ponoviti zbranje, a onda danas učimo tablicu množenja. Pa ko će mi reći koliko je šest plus šest? Mogu ja, mogu ja. Reci, Luce. Šest plus šest je dvanest. Dobro. Uh, Đuro, ti nam reci koliko je četiri plus deset. Četiri mm, plus deset, četiri plus deset, plus 2 je dvanaest i još plus 2. 14 Točno, 14. A Slavko će nam reći, Slavko, reci Olga. Slavko, koliko je? 18 plus 12. Uh, pa zašto ja uvijek moram dobiti najteže? Ja to ne mogu izračunati. Kako da ja to izračunam? Zašto ja nisam dobio 6 plus 6? Dobio još i nekak izračuno. E pa Slavko, sve smo to učili. Moraš to znati izračunati. Tko zna? Ja znam naravno, to je 30. Točno, Kira. Idemo sada na tablicu množenja. U redu zvjerići, je table su množenja, učimo na pamet. Neki poput iris to računaju u glavi, ali to je samo iris, ali uglavnom svi drugi to nauče na pamet. Pa idemo, 2 puta 2 je 4, je li to jasno? Pa je, ali i 2 plus 2 je 4, kako onda i 2 puta 2 i 2 plus 2 je 4, kako je to isto? Ali isto je slučajno isto, idemo vidjeti sa brojem 3, pa ćeš vidjeti da nije isto. Koliko je 3 plus 3 smo rekli? Pa 3 plus 3 je 6. Tako je, ali tri puta tri nije šest, nego, tko zna? Ja znam, to je devet. Hej, Kira, pa zašto bi to bilo devet? Pa Alice, razmisli, tri puta po tri. Znači, tri plus tri plus tri, to ti je tri puta tri. Tri plus tri je šest, i onda još plus tri, to ti je devet. O, stvarno. A sad mi jasno kako je to računa u glavi. U redu, zvjeriči, četiri puta četiri. Đuro. I ja. Tko bi ja to znao? Pa naravno da ne znam, daj buzi da se malo odmorim odpusti da malo dek sroka, samo malo molim te Olga, molim te Đuro, tek smo počeli, ne može dek srok Dek srok će ići pod odmorom Mogu ja probati četiri puta četiri? Možeš, Luce Znači četiri puta četiri To je četiri puta po četiri To je bilo četiri plus četiri je osam Plus još četiri je dvanest Plus četiri šest Znači šest, ne je, je? Točno, Luce, shvatila si ali ekipa, da ne bi stalno to tako računali u glavi, postoji tablica množenja koja se jednostavno nauči na pamet. I onda ste puno brži u računanju. O tome ćemo pod drugim satom. Sad si možete malo odgledati Dex Rocka. Yes, zvoni Dex Rock! Uff, dobro, gledaj, ja sam se već uplašila. Moramo sada da se prerušimo, da ne izgledamo kao pra, stara mačka. Kako je ovo smiješno. Da sam uzeo i obojio sa nas. Da, ja sada... pa gledaj pa obojio mačku, je. Da, ha, ha, bijela mačka. Sa crnim jaj, dek srok. A šta, mene to nije jasno, kako Dexterk može biti mačka? Malo mi je dosadno, spavat ću si malo. Zvjerići, uskoro će zvoniti, pa se vratite u klupe, čim zvoni? Je li zaspo? Je, naravno, đure je opet zaspo, ekipa. A, ne, zvoni, ajmo ekipa. Zvjerići, jeste li svi tu? Koliko ja vidim, Džure nema. Gdje je Džuro ekipa? Preko je da ide, sigurno je zaspo tamo ispred -roka. Mogu ja ići pogledati, mogu ja. Ajde, Luce, odi vidi gdje je Džuro i dovedi ga ovdje. Pšš. Ajme, Đuro, stvarno si zaspa Đuro, budi se, pa moraš na matematiku, Đuro. Još samo pet minuta, molim te, Luce. Ne može pet minuta, moraš na matematiku. Rekla je Olga da moraš odmah doći. He, pa vidjela bi Olga kada bi ona bila međed, kako bi njoj bilo. Dobro, idem. Joj, joj, taj đuro, Bog dek srok, vidimo se poslije po drugim odborom. U redu zvjerići, sada ste svi gdje smo stali. Naučili smo 2 puta 2 je 4, 3 puta 3 je 9 i 4 puta 4 je 16. Idemo dalje. Koliko je 5 puta 5? 25. Bravo Kira. 6 puta 6? 6 plus 6 je 12, plus 6 je 18, plus 6 je 24, plus 6 je 30 i još plus 6 je 36. Točno, Alice, ali kako ne bi morali tako računati u glavi, nauči se na pamet da je 6 puta 6, 36. 5 puta 5, 25. 4 puta 4, 16. 3 puta 3, 9. I 2 puta 2, 4. Idemo dalje. Koliko bi bilo 7 puta 7? Onda nam reci sada da ne računamo u glavi, odmah nam reci koliko je pa ćemo zapamtiti. Tako je Alice, znači to je 49. Zapišite si to zvjerići, šta čekate, pišite. Hm, još i pisat, ko da ja znam pisat, šta ono trebam napisat, četiri puta devet ili šta ono ekipa. Slavko, sve trebaš napisati što smo radili, ajde ja ću ti pomoći. Ekipa, piše vam ono sve na ploči, pogledajte. Tako je, zvjeriši, sve vam piše na ploči. Znači, ovo zeleno prepisujete, znači došli smo do 64, do tuda prepišite. Preduzvjeraći, znači još nam je ostalo, vidite sa ploče, još koliko je? 9 puta 9, to je? 81. To je 81, tako je, Luce. I 10 puta 10 je, Đura? Ja, šta ja opet, ne znam ja to. Đura, pa piše ti, samo pročitaj ovo 10 puta 10, vidiš ovo zeleno zadnje, pročitaj. Ha, Đura, ajde pročitaj. Ne vidim ja to, dobro, predaleko mi je. Joj, Krešo, ajde ti imaš dobar vid. Krešo, kud ti gledaš? Đura, opet si zaspao. Jo, ja ću poluditi od tih zvjerića ekipa, pa šta je ovo? Dobro, ajde, vidim, vidim, to je sto, jesi sretno. Pa nismo u školi radi mene, nego radi vas, zvjerići. Joj, za domaću zadaću napisati cijelu stranicu svih ovih koliko je puta, koliko, puta, koliko. Joj, već mi je dosta te matematike, zvjerića, ekipa, bokodoh ja. A da, teško je biti profesor u današnje vrijeme. Slažem se, pogotovo ovako kada niko ne sluša ili stalno neko spava. Ne znam zašto djeca ne žele to naučiti. Da, ni ja ne znam, mene to sve tako zanima. Uglavnom, ekipa, ako vam se sviđa ovaj video, lajkajte like ga, se na naš YouTube kanal, stisnite zvonce za notifikacije i pridružite se našem kanalu kako bi imali niš, niš pogodnosti. I čao, pa! Evo otvaram, su tu, slatki.